Dobar dan, petaše. Danas učimo o reljefu nizinske Hrvatske. Nakon današnjeg sata znati ćemo što je to zapravo nizinska Hrvatska, zašto se tako naziva, koje reljefne oblike nalazimo tamo i kako su oni nastali. Znati ćemo i njihovu gospodarsku važnost. Vjerujem da znate ili ste već čuli da na prostoru današnje nizinske Hrvatske nekada zapravo bilo veliko Panonsko more. Izdizanjem mladih ulančenih planina kao što su Alpe, Dinaridi, Karpati, to je Panonsko more postalo jezero. Kako su se u njega ulijevale brojne rijeke, one su sa sobom donosile jako puno raznog materijala, šljunka, pjeska, te su ga s vremenom zatrpale. I kako se jezero zatrpalo, tako se zapravo pretvorilo u jedno veliko nizinsko područje o kojem ćemo učiti danas. Ono što nam je važno da prostor naše nizinske Hrvatske, dakle to su svi oni dijelovi koji su niži od 200 metara iznad mora, nazivaju zapravo nizinskom Hrvatskom, da dijelimo na panonsku i peripanonsku Hrvatsku. Na ovom gornjem prikazu, dakle na ovoj fotografiji, možemo vidjeti prikaz jedne dijela panonske Hrvatske. Dakle, to je jedno nepregledno nizinsko prostranstvo koje nalazimo u istočnom dijelu nizinske Hrvatske. Dakle, vidite ovdje selena polja, obradive površine. I naravno, u pozadini vidimo i jedan riječni tok. Zapadni dijelovi nizinskog dijela Hrvatske, tu već imamo malo područje kojim se izmjenjuju nizine sa pobrđima i gorama. Dakle, možemo vidjeti na ovoj fotografiji da vidimo ovdje jednu udolinu, vidimo gora, pobrđa, tako da to zapravo ni ne možemo nazvati nizinskom Hrvatskom, to je peripanonski dio Hrvatske, zato što je do panonskog dijela, pa je peripanonski prostor. Evo ga, ovdje imamo kartografski prikaz nizinskog dijela Hrvatske. Vidimo dakle ovaj zeleni dio, to nam je već peripanonski prostor koji se dalje u ovom krajnjem istočnom dijelu pretvara u panonski prostor. Vidimo da ovdje nemamo nekih viših reljefnih oblika, dakle u istočnom dijelu Hrvatske. Ako pogledamo zapadni dio Hrvatske, onda već možemo vidjeti čitav niz pobrča i kora od Dilja, Požeške gore, Psunja, Papuka, Bilogore, Kalničkog gorja, Ivanšnice, Maceljskog gorja, Žumberka, onda imamo Samoborsko gorje, Medvednica, gorje Hrvatskog Zagorja, Vukomeričke gorice, Moslavačka gorja, gora. Dakle, imamo čitav niz gora koji jednostavno kao da iskaču poput nekih otoka iz nizinskog područja. Onda ni ovaj dio ne možemo nazvati nizinskim dijelom, ni panonskim dijelom, nego je, kao što smo rekli, to je onda peripanonsko područje. Nizinska Hrvatska je, dakle, onaj dio Hrvatske, odnosno to su središnji i istočni dijelovi Hrvatske, koji su niži od 200 metara nad morem. Znamo što označavaju nizine, to ste učili još u nižim razredima. Oni najniži nizinski, dakle, reljefni oblici kojih ćemo pronaći, kojima ćemo učiti, su poloji, riječne terase i lesne zaravni. Ovdje na ovoj fotografiji vidimo prostor jedne lesne zaravni, ali o njima ćemo vam nešto kasnije. Za početak ćemo krenuti o polojima i riječnim terasama. Evo ga, ovdje vidimo jedan prikaz, dakle jedan slikovni prikaz poloja riječnih terasa. Dakle, što ovdje vidimo? Vidimo rijeku. Rijeka teče. Tako, i kako teče, ona sa sobom nosi nanose. Ovi najniži dijelovi koji se nalaze odmah uz rijeku, to su poloji. Dakle, oni su odmah u sam rub rijeke, da tako kažemo. Kada rijeka nabuja, dakle za vrijeme većih i jačih kiša ili za vrijeme topljenja snijega u Alpama, kada se poveća vodostaj rijeka, ti poloji poplave. Poloji su zapravo jedno močvarno područje, dakle koje često poplavi i to je zapravo nemoguće, da tako kažemo, zaživjeti, dakle ne mogu se valorizirati ni poljoprivredno, ali ni stanovništvo ovdje ne živi. Dakle, to su nam najniži riječni oblici koje nalazimo tik uz rijeku i koji često poplave. Velike poloje nalazimo uz rijeku Kupu, uz Savu, uz Dunav i Dravu. Na polojima, recimo, formirale su se brojna polja
i neka od njih su i zaštićena. Vjerujem da ste čuli za Kopački rit i Lonjsko polje, to su dva naša zaštićena područja, zaštićena su u obliku parka prirode, dakle to su zapravo dva velika polaja. Uz njih možemo još istaknuti Crnu Mlaku, Jelas polje, Crnac polje, imamo ih zapravo u nizinskom dijelu Hrvatske jako puno. Kako rijeka dalje teče, nosi sa sobom materijale, ona se usjeca u te poloje. Vidimo dakle rijeka teče, ovdje su poloji, rijeka se usjeca sve dublje i dublje i formira zapravo jedan dio koji je malo viši, a to je riječna terasa. Dakle, vidimo da znači ovdje je rijeka, sa lijeve i desne strane imamo poloje, ali rijeka i dalje udubljuje svoje korito i onda oni prvotni poloji zapravo s vremenom postaju nešto viši, odnosno postaju riječne terase, a formiraju se novi poloji. Riječne terase vidimo da su nešto više i njih već možemo gospodarski iskoristiti, čak i stanovništvo živi na tim područjima, zato što ovdje nemamo straha da će doći do poplava. Evo ga. Ovdje imamo prikaz dva poloja, dakle već smo ih napomenuli, to su Kopački rit na ovoj gornjoj fotografiji, naš veliki park prirode koji se nalazi u istočnom dijelu Hrvatske, nastao je na mjestu gdje se zapravo spajaju Dunav i Drava. To je jedno ogromno močvarno područje. A na donjoj fotografiji vidimo Lonjsko polje. Nastalo je zapravo oblikovanje brojnih rijeka, među kojima možemo istaknuti rijeku Lonju, rijeku Savu. Vidimo kako se ovdje rijeka meandrira i imamo jako puno zapravo zelenih površina i poloja. Vjerujem da ste primijetili kuće ovdje, dakle imamo i naseljeno područje, ali ne odmah uz obalu, dakle ne uz poloje, jer čim smo bliže riječnoj obali postoji mogućnost zapravo poplava, što ne znači da i ove kuće ne mogu zadesiti poplave. Idući korak, da tako kažemo, u oblikovanju znači naših rijeka su zapravo praporne ili lesne zaravne. Lesne zaravne su zapravo oblikovane debelim naslagama lesa. Les ili prapor je vrsta materijala, vrsta pjeska, sivkasto žučkaste boje i taj materijal je donio vjetar. On ga je tu nagomilo. To je zapravo jedno suho područje, ali uz navodnjavanje ta područja nam postaju izrazito poljoprivredno važna. To su nam zapravo najvažnija poljoprivredna područja. Evo ga, ovdje vidimo prikaz jedne takve lesne zaravni. Na prethodnoj fotografiji smo isto vidjeli jednu veliku lesnu zaravan. Najveće lesne zaravni u Hrvatskoj nalazimo oko Vukovara, dakle to je Vukovarska lesna zaravan, Erdutska lesna zaravan, Đakovačka i Baranjska zaravan. Dakle, ta su nam područja važna za poljoprivredu. Nešto što je tipično i za Hrvatsku, to je takozvana Hrvatska Sahara ili Đurđevački pjes ili pesci, kako ih nazivaju lokalno stanovništvo. Dakle, to su nam ovi pjesci tu. To je dio oko Đurđevca gdje imamo nakupine sitnog žutog pjeska koji je izrazito sličan lesu. Te nakupine su nastale djelovanjem vjetra i rijeka. Ovim područjem je nekada tekla Paleo Drava koja je bila puno veća i puno šira od današnje Drave. I nanošenjem njezinog riječnog materijala, te materijala koji je donio zapravo vjetar, nakon sve on se nagomilo, došlo je zapravo do njegovog usitnjavanja i formirali su se ovakvi sitni, formirao se šljunak i onda sitan pjesak. Dakle, sve nam se to desilo za vrijeme nakon posljednjeg ledenog doba. Znamo da je ono svoj vrhunac imalo negdje prije 12.000 godina. Đurđevački pjesci su zaštićeno područje, geološki rezervat i u njima zapravo nalazimo odine, ali to je izrazito malo područje, ne možemo ih nazvati ni pravom pustinjom. Ono što nam je važno za teritorij nizinske Hrvatske, pogotovo vezano za stanovništvo i za gospodarstvo, to su pobrđa nizinske Hrvatske. Ovdje vidimo jedan prikaz takvog pobrđa, dakle vidimo jedno brdašce.
Ono što nam je zapravo važno u tom brdaštvu je da primijetite s druge strane, znači gdje nam je, gdje su nam kuće, gdje nam je nešto zasađeno, gdje su oranice, možda neki vinograd. Dakle, ovakvi prizori su nam tipični na prostoru peripanonske Hrvatske. Naročito Bilogora, Moslavačka gora, Vukomeričke gorice, pobočja Hrvatskog zagorja, dakle to su nam prostori koji su nam izrazito važni zbog stanovništva, ali i zbog poljoprivrede. Ovdje nam je nacrtano i sunce, naravno s razlogom, jer vjerujem da ste primijetili ono što sam prije upozorila, dakle gdje se nalaze oranice, voćnjaci, vinogradi, a gdje su šume. Kod svih tih pobrđa razlikujemo prisojne i osojne padine. Prisojne padine su južne padine, dakle one su one koje su priklonjene suncu, dakle to su nam ove padine tu, i one su nam pogodne za uzgoj poljoprivrednih kultura, bilo da je to vinova loza, da su voćnjaci, različite zapravo poljoprivredne kulture. Ovdje vidimo i te neke kao kućice, to su zapravo njihove kleti, dok su osojne padine, dakle to su one koje se nalaze na suprotnoj strani, koje su otklonjene od sunca, dakle gledaju prema sjeveru, tu nam se nalaze podgorja. I tu su nam, to, njih zapravo nazivamo podgorjima, i tu nam se nalaze šume i pašnjaci. Dakle, prisojne padine, to su prigorja prema suncu, osojne padine su podgorja, dakle to je sjeverna strana, i ovdje uglavnom imamo šume i pašnjake. Što se tiče gora Nizinske Hrvatske, ovdje možemo vidjeti jedan profil Nizinske Hrvatske koji je prikazan smjera zapada prema istoku. Možete uočiti da na zapadu nam se ističe Žumberačka gora, vidimo da je to visina nešto malo manja od 1200 metara. Onda vidimo kako visina naglo pada, negdje do Zagreba, 127 metara, pa dolazimo do prostora, vidite ovo plavo, to je zapravo tok rijeke Save, na nadmorskoj visini 123 metra. Onda nam se ponovno teren nešto lagano diže do Moslavačke gore, pa spušta, dakle opet imamo jedno nizinsko područje, pa ponovno raste, sve do Papuka, dakle jednog starog gromadnog gorja, visine 953 metara, i nakon toga nam se spušta i dolazimo do velike istočno-hrvatske ravnice. Evo ovdje nam je prikazano skroz do Osijeka, pa i do Dunava, naše granične rijeke. Dakle, ovako nam nešto izgleda profil u smjeru zapada prema istoku. Izmjenjuju se gorja, prigorja i nizinska područja. Dakle, ovaj dio tu koji sad pokazujem, to je zapravo peripanonski prostor, a istočniji od Papuka, dakle, nalazimo na prostor istočno-hrvatske ravnice, to je panonski prostor. Dakle, tu imamo velike ravnice i imamo velike lesne zaravne. Vidite zapravo da sva ta uzvišenja, sve te gore nekako iskaču iz tih nizinskih oblika kao neki otoci. To su nam zapravo najstariji reljefni oblici koji su nekada možda i bili otoci u Velikom Panonskom moru. Među njima možemo istaknuti najviše oblike kao što su Žumberačka gora, Ivanščica, Medvednica, odnosno Zagrebačka gora, a onda nam slijede nešto niža gorja poput Kalnika, Papuka, Psunja i Požeške gore. I to bi uglavnom bilo to što moramo znati za danas. Dakle, moramo razlikovati panonski od peripanonskog prostora, prigorja i osojna gorja. Moramo znati koje gorje, odnosno koje padine su nam važne u kojem pogledu, znači gospodarskom pogledu i za stanovništvo, te moramo znati nastanak poloja, riječnih terasa i lesnih zaravni.